Dobar dan, dragi moji. Danas je ponedjeljak, 18. maj. A kako znate, jučer je bio 17. maj. Taj datum je vrlo značajan za mene iz dva razloga. Prvi razlog je što je 17. maja dan naše ljepotice rijeke Une. Drugi razlog je što 17. maja moja škola Harmani 2 slavi, odnosno obilježava svoj dan. Ovom prilikom želim da čestitam dan škole svim učenicima naše škole i uposlenicima. Dan škole su čestitali i naši učenici putem svojih likovnih radova. Pa pogledajte. Nedavno sam saznala da i osnovna škola Prekunje 17. maja obilježava svoj dan. Ovom prilikom čestitam i vama vaš dan škole. Da su neke druge okolnosti, draga djeco, mi bismo se pripremali za dan škole tako što bismo pripremali priredbe i proslavili to. Kroz školu bi prije svega kružila obavijest o tome. Kako bismo obavijestili goste i roditelje o priredbi? Danas ćemo o tome govoriti na času bosanskog jezika i književnosti. Naučit ćete šta je to obavijest i kako se ona piše. Pa pogledajmo. Evo, ovdje vidite jednu obavijest u kojoj piše: dragi učenici i roditelji, naša škola slavi dan škole. Učenici i njihovi nastavnici su pripremili priredbu tim povodom. Priredbu možete pogledati 17. maja u 18 sati u sali kulturnog centra. Dođite da se zajedno veselimo. Kome je upućena obavijest? Pogledajte. Dragi učenici i roditelji. Dakle, obavijest je upućena učenicima i roditeljima. Šta se to događa? Naša škola slavi dan škole. Ko učestvuje u događaju? Učenici i njihovi nastavnici su pripremili priredbu tim povodom. Dakle, učestvuju učenici i njihovi nastavnici. Kada i gdje će se dogoditi? Priredbu možete pogledati 17. maja u 18 sati u sali kulturnog centra. Dakle, kada, to je 17. maja u 18 sati, a gdje? U sali kulturnog centra. Dragi moji, evo još jedne obavijesti. Ela je napisala poruku ili obavijest svojim roditeljima. Pročitajmo šta to piše. Moj razred ide na izlet pored rijeke Une. Krećemo u subotu u 10 sati ispred škole. Ne znam kada se vraćamo. Odgovorite na sljedeća pitanja. Ko je napisao obavijest? Razmislite. Tako je, djevojčica Ela, učenica Ela.
Gdje ide Ela? Ela ide na izlet pored rijeke Une. S kim ide Ela? Ela ide sa svojim razredom. Kada idu na izlet? Na izlet idu u subotu u 10 sati. S kojeg mjesta kreću? Kreću ispred škole. E sad, dragi moji, uporedite ove dvije obavijesti, dakle prvu i drugu. Iz koje obavijesti više doznajemo? Šta neće doznati Elini roditelji? Elini roditelji neće doznati kada se Ela vraća. Šta će ipak doznati iz njene obavijesti? Doznaće gdje ide, kada ide, iz kojeg mjesta kreće. Dakle, možemo da zaključimo da više doznajemo iz prve obavijesti, a nešto malo manje iz Eline obavijesti roditeljima. Zapamtite, djeco, obavijest je kratka poruka. Obavijest možemo saopštiti usmeno, ali znači i pismeno, kao što ste vidjeli u protekla dva primjera. Važno je kako je obavijest oblikovana. Mora biti razumljiva onome ko je čita, odnosno kome je upućena. Obavijest odgovara na pitanja kome, šta, ko, kada, gdje. Ja vas lijepo molim da prepišete ovo u svoje sveske. Izvolite. Draga djeco, na našoj Facebook stranici TV škola pregledala sam igrokaz proljeće koji ste radili za prošlu zadaću. I stvarno vas moram pohvaliti, izvrsno ste to uradili. E sad, zamislite da želite igrokaz pokazati publici u pozorištu. Kako ćete ih pozvati da dođu i pogledaju igrokaz? Pa napisat ćete obavijest. Dakle, napiši obavijest kojom obavještavaš o prikazivanju predstave. U predstavi neka bude igrokaz proljeće koji si pripremio ili pripremila u prošloj zadaći. Nemoj zaboraviti važne dijelove obavijesti.
Draga djeco, na početku sam rekla zbog čega mi je 17. maj značajan datum. I rekla sam da je 17. maja dan rijeke Une, naše ljepotice. U petak su moje drage kolegice obilježile dan rijeke Une, a ja ću danas u čast našoj rijeci pokloniti vama pjesmu o Uni uz vaše divne likovne radove. Pogledajte šta sam odabrala za vas. Doviđenja! Usred ljepote, pod kapom neba, dok nam se staro sunce smije, ne dajmo da se u ništa desi. Ona i mi smo ko ruke dvije, otkad po zemlji život korača, i jutrom sunce iznova svrati. Una je biser kakvoga nema, Una je nama sestra i mati. Ako hoćemo prirodu čistu, ako hoćemo nebesa plava, čuvajmo našu rijeku Unu, čuvajmo našu ljepoticu Unu, da teče dugo, bistra i zdrava, zavičaj ribi i ptici u letu. Una je jedna i slične nema, Una je najljepša rijeka na svijetu. Stoljeća teku niz našu rijeku, jedno po jedno carstvo pada, kamen se mijenja i vrijeme stari, a u naš umi još uvijek vlada. Ako hoćemo prirodu čistu, ako hoćemo nebesa plava, čuvajmo našu rijeku Unu, čuvajmo našu ljepoticu Unu, da teče dugo, bistra i zdrava, zavičaj ribi i ptici u letu. Una je jedna i slične nema, Una je najljepša rijeka na svijetu. Prirodu čistu, ako hoćemo nebesa plava, čuvajmo našu rijeku Unu, čuvajmo našu ljepoticu Unu, da teče dugo, bistra i zdrava, zavičaj ribi i ptici u letu. Una je jedna i slične nema, Una je najljepša rijeka na svijetu. Una je jedna i slične nema, Una je najljepša
rijeka.